pljeme. Okiti. Priloga i lijepo je veličanstvo vidjeti koliko su ljudi dali. Evo i dobrodavca Ibre Dukića. Ja mislim on je narod donosi stalno priloge koji su se toliko odrazili, pa će to biti jako lijepo. A postoji čovjek koji piše, osoba uvodi sve koje šta. Nije i učet služba. Unutra u vas je ono, imate ručak. Molim. Još se jedan davao pomolio koji daje prilog. Evo je šerifa Vince.